Pomaže Bog narode moj. Emisija Pomaže Bog narode moj na Bum Bum Radiju. Pričamo o veri, naciji i tradiciji. O problemima i rešenjima, o duhovnoj baštini srpskog naroda, o moralnosti kao načinu življenja i bitisanja, o tradicionalnim vrednostima, o duhovnom zdravlju kao preduslovu fizičkog zdravlja. Živimo život kakav svedočimo. Slušajte nas na Bum Bum Radiju svakog radnog dana od 9:20 do 10 časova. Voditelji emisije Svetlana Bogdanović, Biljana Đurašković i Danijela Stevanović. Autor emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog narode moj. Pomaže Bog, dragi radio prijatelji, braće i sestre, i srećan današnji praznik. Ovo je Bum Bum Radio, 89,4 MHz FM stereo naše frekvencija. Podsećamo da nas pratite i na internetu, naša adresa je bumbumradio.rs i naravno naše emisije koje ne pratite u redovnom terminu, da pratite na kanalu Pomaže Bog narode moj na YouTube-u, ali i na našoj Facebook stranici. Svakodnevno u ovom terminu bavimo se verom, nacijom i istorijom. Danas istorijom, ali tačnije daljom, praistorijom. Sa vama ćemo podeliti neke zanimljive priče, jer će nas više sa tim upoznati naša današnja gošća, koja je jako zanimljiva i bit će mi zadovoljstvo da je predstavim. Prvo da kažem nešto o njoj, pa da je pozdravimo i pred mikrofonom. Tamara Komazec, naš današnji gost, ona je orijentalista, direktor škole preistorijske arheologije Semorečje, orijentalni filolog, arapski, turski, persijski jezici, zanima se jezicima koji se ne pišu ćirilicom i latinicom, sanskritom, japanski, arapski, starogrčki, persijsko klinasto pismo. Uža specijalnost joj je izrada rečnika, čitanje osmanskih manuskripta. Specijalizovana je u oblasti menadžment marketinga, PR-a. Trenutno radi na projektu kako na osnovu praistorije dovesti u Srbiju 1.000.000 turista i više. Neki koji se dobro u ovo razumeju kažu da je smanjila brojku. Čućemo zašto i naravno više saznati danas o našoj praistoriji u emisiji Pomaže Bog narode moj. Tamara, pomaže Bog i dobrodošli. Hvala što ste me pozvali, Bog vam pomogao. Ovo je jako zanimljiva tema, međutim mene zanima koliko se danas ljudi u Srbiji bave praistorijom ili koji je broj ljudi koje to zanima malo uže i detaljnije kao vas? Pa ima ljudi. Kroz našu školu je već prošlo dosta, mogu reći, i desetine i stotine ljudi koji se više zanimaju za našu praistoriju. Kako oni do toga mogu da dođu i da vide? Pa postoje nalazišta, muzeji će proraditi, neki rade. Naši arheolozi rade svoje poslove na fakultetu. Sada je bila konferencija Mezo 2015. koja se bavila mezolitom u Evropi, koja je bila veoma značajna evropska konferencija. Znači, to je jedan događaj koji je značajan za našu praistoriju i kulturu uopšte. Postoji, na primer, Vinča, 14 km od Beograda, koju treba posetiti, treba videti, koja je jedna od značajnih nalazišta. Postoji Lepenski vir. Znači, imamo sjajnu praistoriju. Dobro, da vas pitam, otkud interesovanje baš za ove jezike? Arapski, turski, persijski, znači li da sve to pišete, govorite? Zatim interesovanje za pisma koja se ne pišu ćirilicom i latinicom i da pojasnite šta znače osmanski manuskripti. Da, ja sam orijentalni filolog, znači završila sam arapski i turski i književnost, a kasnije sam naučila i persijski jezik da prosto zatvorim taj jedan islamski trougao. I kultura ide uz to. A što se tiče ovih jezika koji se ne pišu ćirilicom i latinicom, pa prosto mi je to bio hobi. Kad sam bila mlađa, to mi je bilo nešto zanimljivo, ti švrakopisi da ih nazovem. Od uvek me je znak zanimao kao takav. Osmanski manuskripti, jedno kraće vreme sam volontirala u univerzitetskoj biblioteci, gde sam prekucavala te tekstove. To su u stvari rukom pisana dokumenta iz našeg srednjeg veka, znači iz osmanskog perioda. A pošto ja kucam arapsko pismo, turski se tada pisao arapskim pismom. Onda sam im to prekucavala i tako to je bila jedna sjajna saradnja i vrlo dobra vežba meni. Eto to, toliko o tome. Dobro, recite mi kako na osnovu praistorije može da se dovede u Srbiju milion turista i više? Znate kako, prvo ću vam objasniti čime se mi bavimo, a ja mislim na kraju razgovora da će možda naši slušalci sami delimično da dođu do zaključka. Dobro. Škola praistorijske arheologije Sedmorečje je pokrenuta pre oko 2,5 godine sa idejom da popularizuje, da više priča o našoj praistoriji, ali ne sada da mi školujemo arheologe, nego da običnim ljudima pokažemo šta sve ima i to na različite načine. Koncepcija je ovakva, pomažu mi 2 arheologa, praistoričara koji pišu tekstove. Tekstova imamo oko 25 različitih sa različitim temama iz praistorije, na primer misterija prospomorfnog poklopca, to je vezano za vinčanski period, ili načini sahranjivanja u bronzanom dobu ili mezolitske kulture u Srbiji i tako dalje. Svi su prevedeni na engleski i zanimljivo je da uz svaki tekst poklonimo neki predmet kao poklon suvenirskog tipa koji može biti ili ukrasan, na primjer neka figurica ili magnet, ili upotreban. To je ono važno. Znači, ja se zalažem, odnosno naša škola se zalaže za to da ovi motivi naši praistorijski uđu u svakodnevnu upotrebu. Na sveskama, razglednicama, svilenim maramama, šoljama, majicama. Znači da mi budemo u svakodnevnom životu okruženi sa tim motivima. Ja uvek kažem zašto bi čovek nosio piramidu egipatsku ili kineski zid na majici kada bi mogo nešto iz Vinče ili nešto iz Atenskog. Da, ako to nema veze sa našom kulturom, našim podnebljem i našom istorijom. Dobro, razumem da treba i to, ali moramo više znati ono šta imamo i šta ima na našem tlu i prosto ga prihvatiti kao svoje, a početak svega toga je prepoznavanje, znači da vidimo uopšte, da se sami upoznamo. Ja verujem da su dobro upućene, uže specijalizovani, a mi prosječni ljudi koji se ne bavimo arheologijom i sličnim oblastima koje mogu nam otkriti nešto o našoj praistoriji, koliko uopšte znamo o tome. Mi imamo neko površno znanje i mislimo da je bio tada jako jednostavan život. Danas živimo u kompjuterskom svetu kada je sve digitalno umreženo, sve nam je lagano dostupno i jednostavno, ali svi smatramo da nam je jako zakomplikovan život. Koliko možemo iz tog perioda od naših prapredaka uopšte da učimo? Ja mislim da mi ponovo otkrivamo to vreme i na neki način vrlo brzo će doći trenutak kada ćemo njihova znanja da prenesemo na ova današnja. Evo pogledajte samo način gradnje kuća. Sada je u stvari moderno graditi na zdrav način od prirodnih materijala, pa to je hit. Ali mislim da u potpunosti nismo spoznali, to su bile kompleksne kulture i Lepenskog vira, Starčevo, Vinča, da ima još tu mnogo da se istražuje, mnogo da se uči, mi da učimo od njih i mi da naučimo o njima. Ali da se vratim na početak ovog vašeg komentara, mislim da problem počinje već u školi jer uči se i u osnovnoj i u srednjoj školi o praistoriji, međutim preleti se naša praistorija na jednoj stranici, pa onda da karikiram ide 50 strana stara Grčka, 50 strana u udžbeniku Stari Rim, pa Stari Egipat i na kraju sve druge kulture bolje znamo od naše. Naizust, ja sam sigurna da gledaoci mogu da nabroje i faraone i imperatore rimske i sve drugo, a ovo naše ne znamo ni godinu Lepenskog vira. Znači, odmah da kažem, figure su 6500 pre naše ere. Iz Lepenskog vira datiraju one čuvene kamene figure. Ali to je stvar koja može da se promeni. Sa druge strane, dosta se i pronalazi. Dosta naši arheolozi rade, ima mnogo nalazišta trenutno koje su aktivna i svi ti novi podaci treba da nam budu dostupni kroz školovanje. To je normalno, vi osvežavate matematiku, fiziku i sve ostalo što se menja u udžbenicima. Znači, to je možda jedan početak. Da, upravo ste kada je reč o istoriji i praistoriji, tu se ne osvežavaju tako kroz školstvo podaci i svi ostajemo na nekim saznanjima, tim osnovnim o znanjima jedne stranice otprilike na knjigama, inače ništa se novo ne unosi i to je negde naš propust i možda neki naš hendikep. Koliko ste upućeni, da li takav odnos prema nekom istraživanju ka svojoj dubini i korenima imaju drugi narodi ili je to posebno, čini mi se, samo za Srbe? Pa ja mislim da drugi narodi jako čuvaju i paze ono što imaju. Jer ja uvek kažem za našu praistoriju, mi smo čuvari i nastavljači. Znači mi na ovoj teritoriji treba da se bavimo našom istorijom. Kad kažem našom, postoji mnogo teorija koji je to bio narod, pa da li su to bili Srbi ili ne, ali mislim da ne treba se previše opterećivati time ko je, zato što je to problem koji je veoma kompleksan i još ćemo se oko toga prepirati i istoričari i arheolozi i druge grane nauka, tako da ne treba to da nam zamagli neko znanje o stvarnim nalazima i činjenicama. Dobro, kada kažete Sedmorečje, zašto baš takav naziv? Šta podrazumevamo po tim? To je geografska odrednica. Na obalama 7 balkanskih reka se fizički nalaze najvažnija nalazišta. Tu su pre svega Dunav i Morava, znači Podunavlje i Pomoravlje je sjajno. Sava, Drava, Drina, Tamiš, Tisa. Znači tih 7 reka su u stvari glavne na ovom našem području i pokrivaju celu tu našu praistoriju. I govore naravno svi ti tragovi ostaci o jednoj civilizaciji koja je bila jako kreativna. Ne samo jednoj, tu su se i civilizacije i kulture smenjivale, ali postoji neka vrsta kontinuiteta više ili manje, uglavnom više, znači vi imate nalazišta koja su po nekoliko hiljada godina ti slojevi. Tako da, mislim da po arheološkim knjigama stvarno je to dobro objašnjeno i treba to pratiti. Dobro, da kažemo sada neke generalije o školi praistorijske arheologije Sedmorečje, koja se donedavno nalazila u Staklencu, a sada je na novoj adresi, je li tako? Bili smo 2,5 godine u Staklencu, tamo nas i znaju, međutim ovog meseca u septembru smo se preselili na Terazije, Terazije 31 u Igomanovu palatu. Prosto nam više odgovara prostor zato što je na nivou ulice i malo je veći. A zašto nam treba veći prostor? Ja sam spomenula šta radimo. To su tekstovi, pa onda predmeti koje poklanjamo. Međutim, a njih ima 480, treba ih sve lepo prikazati i smestiti. Međutim, ima još jedan važan segment, a to su naša besplatna predavanja za građanstvo subotom. Nazvali smo to praistorijska subota i pratimo školsku godinu, fakultetsku školsku godinu negde do polovine juna, a od polovine oktobra, znači sad polovinom oktobra ćemo ponovo krenuti. To su različiti predavači, većina su arheolozi, ali ima arhitekata, ima neuropsihijatara, sve zavisi šta je tema. Snimamo ta predavanja i stavljamo na sajt. Na našem sajtu semorecije.com ili semorecije.srb na ćirilici imamo oko 45-50 snimljenih predavanja. Mislim da je taj kumulativan efekat jako bitan. I o čemu se radi? To je taj modern pristup u obrazovanju. Pošto mi se zvanično zovemo Studio za edukaciju Sedmorečje. Mi sebe zovemo Škola za praistorijsku arheologiju da bi ljudi uopšte razumeli o čemu se radi. Znači, pročitate tekst, dobijete predmet, naprimjer šolju iz kojeg svakog jutra pijete kafu sa vodenom vilom ili sa praroditeljkom iz Lepenskog vira i znači izaberete neko predavanje da preslušate ono što vas zanima, ne morate sve to dozirano, to je dovoljno, znači važno je zainteresovati se i na neki moderniji, lakši način govoriti o svemu tome. Znači, ne moraju sada svi da čitaju debele knjige ili da se upuštaju bog zna koliko u dubinu. Ne, samo malo da se zainteresuju, a neki od njih će ići dalje. Mi u ponudi imamo, ne znam tačno, oko 60-70 knjiga. Neki od tih poklona su knjige, u stvari, gde vi možete dalje pročitati o vinčanskoj kulturi ili Lepenskom viru ili o nečem iz praistorije. Da, i dalje nadograđivati svoje znanje. Ko dolazi na predavanja, kada, u koje vreme i naravno na koji način dolaze do vas? Da li vas nalaze samo preko sajta? Kako vas posećuju? Pa mi smo do sada jako mnogo gostovali na raznoraznim izložbama. Išli smo na sajam knjiga, na sajam turizma, išli smo na sva ova dešavanja gde vi vidite onako u Robnoj kući ili u Čika Ljubinoj, u Knez Mihajlovoj ili na mikseru, gde god su bile te razne etno sajmovi ili ti tako neki prodajni sajmovi, išli smo da bi nas ljudi videli. Međutim, kako da vam kažem, ne može škola baš dobro da se predstavi, jer prvo imamo mnogo stvari, drugo uvek je to nešto u brzini i tako da to je bio jedan od razloga što smo uzeli ovaj prostor. Hteli bi njega u stvari da na neki način razradimo i da sada ljudi znaju da dolaze kod nas i da dobiju ipak kompletnu informaciju. Mi smo veoma aktivni na društvenim mrežama i mislim da je to sad neodvojiv deo načina rada u moderno vreme, tako da eto, svaki dan, znači i na Twitteru, i na Google Plusu, i na Facebooku postavljamo te objave jednom dnevno, jednom u 2 dana, ali smo jako prisutni i tu mnogo ljudi saznaju. Tu, ja mislim, i najviše i preko preporuke. A inače, ovo što ste pitali za predavanja subotom, praistorijska subota, svake subote u 11 prepodne. Ali je uvek dobro pogledati na sajtu šta je sledeće najavljeno predavanje, da li ima, da li nema. Eto, proverite. Dobro, to je važno za nas, a kada je reč o posetiocima koji dolaze u Beograd, o strancima kojih zanima nešto drugo i osim beogradskog noćnog života što se stavlja negde u medijima u prvi plan, kako oni dolaze do vas i mogu li naravno i oni da slušaju predavanja? Znate kako? Ovi naši ljudi još i nešto znaju. Mi znamo u stvari o našoj praistoriji. Ne znamo konkretno, ali znamo da postoji. Ali stranci uglavnom ne znaju i iznenađuju se, Bog zna kako. Mi smo za njih pripremili jedno predavanje na engleskom jeziku koje naplaćujemo. Međutim, osmislili smo ga u nekoliko nivoa. To je predavanje o praistorijskoj Srbiji, gde je to jedan brz i efikasan pregled cele naše praistorije, a koja uključuje i metalna doba, ima tu jako mnogo podataka, sa slajdovima, pri čemu se karakteristike figura objašnjavaju na samim figurama. Zatim, za njih je tekst Prehistorical Serbia na engleskom, gde je sve to napisano. Dobiju magnet na poklon, ali sada više ne bira vizualno, nego zna koja je kultura, zna možda ime te figure i tako dalje. I dok su kod nas, iz ovih praistorijskih šolja ih ponudimo retenjski čaj. Znači, to je jedna zaokružena ponuda koja mogu slobodno da kažem da nedostaje, da fali ovom gradu, jer malo toga osim Vinče možete od preistorije da vidite, tako da ovo je sve na jednom mestu. I uglavnom su veoma iznenađeni, ponavlja im se nekoliko puta koje su to godine, pa ne mogu da veruju. Tako da smatram da je to sjajna i promocija naše države, između ostalog. Naravno, divno i naše praistorije, da stranci saznaju nešto o tome. U koje vreme je otvoreno Sedmorečje, kako je vaše radno vreme? Sada nam je od 10 prepodne do 9 uveče. Mislim da ćemo raditi i nedeljom. Juče nismo mogli zbog ovih dešavanja u gradu, ali mislim da ćemo raditi i nedeljom. Dakle, nalaze vas ljudi na sajtu, na Facebook stranici, mogu vam pisati takođe na mail, pretpostavljam. Naravno, office semorecije.com. Dobro. Tamara, sada ćemo napraviti kratku pauzu, da čujemo naše reklame, pa nastavljamo ovaj razgovor. Dobro. Organizacija Srbi za Srbe pokrenula je novi humanitarni broj za pomoć socijalno ugroženim višedetnim porodicama. Pošaljite SMS na 7763. Cena poruke je 100 dinara. Pomaže Bog narode moj. Emisija Bum Bum Radija. Danas naša gošća u emisiji Pomaže Bog narode moj, Tamara Komazec, orijentalista, ona je direktor škole preistorijske arheologije Sedmorečje. Pričamo o tome danas u našoj emisiji. U nastavku ovog drugog dela emisije pitala bih vas, Tamara, da li Srbija zauzima značajno mesto na evropskoj i svetskoj arheološkoj mapi kako i zaslužuje? To je teško pitanje, zato što je odgovor i da i ne. Nema nas u knjigama, u značajnim enciklopedijama, ne, možda neki spomen Lepenskog vira samo letimično, ali nema ničeg. Čak nije onako da se spomene Jugoslavija kad ne žele da kažu Srbija, ali... Mm-hmm. A sa druge strane imamo fenomenalnu praistoriju. Mi imamo jednu od najjačih na svetu. Pre svega mezolit, to je srednje kameno doba, znači taj neki period 8, 7, 6 hiljada godina pre naše ere, to je Lepenski vir. Da, to je... Oprostite, dakle, kada pričamo stalno praistorije, koja da. Sve doba podrazumevamo pod praistorijom? I paleolit, to je najstarije kameno doba, međutim mi se time ne bavimo. Ima nekih ostataka kod nas, ali to... preskačem. Zadržavam se na onom najinteresantnijem, a to je to srednje kameno doba, znači nivo, to je mezolit, nivo Lepenskog vira. A Lepenski vir, prvi neki slojevi su možda, ajde da kažemo, 9.000 godina pre naše ere i to je kompleks nekoliko nalazišta. Ima 20-30 nalazišta. Samo je jedno Lepenski vir i po njemu je dobila kultura ime, ali recimo imamo Vlasac, 3 kilometara nizvodno, koji je čak i stariji od Lepenskog vira, ima iste kuće, sve je ista, vidi se da je ista kultura. Recimo Hajdučka, Vodenica, Padina, pa ima na rumunskoj strani, znači to nije jednostavna kultura. Nakon toga dolazi na kraju Lepenskog vira, koja je trajao nekoliko hiljada godina, dolazi ta čuvena neolitska revolucija. To znači zemljoradnja, stočarstvo, pojava keramike i posljednji slojevi ili ti prvi slojevi kad se iskopavaju ono najviše na nalazištu su već i keramika se javlja na Lepenskom viru. Postoje ti, ali nije po tome prepoznatljiv. Znači, to je prvo starčevačka kultura koja je prelaz, to su počeci keramike i koji je veoma značajan i kod nas u stvari nedovoljno istražen, a bit će izuzetan. Zapamtite nalazišta Medvednjak i Belica. I imamo Blagotin, na primjer. To su bila svetilišta u staro vreme, ali to treba... Mi znamo zato što onako rengenski vidimo tu stratigrafiju, taj teren, znamo šta je ispod, ali još nije iskopano u stvari, da se tako jednostavno izrazim. Znači, ta starčevačka kultura, to su počeci keramike i da kažem, to znači... U Lepenskom viru su oni svoje bogove klesali u kamenu, a sada počinju da ih vajaju u glini. To je jako veliki prelazak. I vrhunac je vinčanska kultura, koja je nakon starčevačke. Vrlo je čudno to sa godinama u arheologiji, zato što se stalno to pomera na unazad i starije. Mi samo znamo šta je sledilo jedno iza drugog, ali sa ovim novim načinima datovanja, datiranja, to stalno ima više tu i škola i arheologa, ali recimo da je Starčevo negde 5.500-6.000 godina pre naše ere, a gotovo istovremeno ili nakon toga i vinčanska kultura koja je 1.500-2.000 godine i tako. Dobro, vi ste spomenuli projekat Vinča da pripremate. Šta on podrazumeva? Šta ti načinite? Hoću da završim ovo zašto je naš... I naravno dolaze tada metalna doba, dobro. Gvozdeno, bakarno-bronzano gvozdeno, koje također su značajna izuzetno kod nas. Međutim, neolit, nas prepoznaju, Srbiju prepoznaju po neolitu. Imamo najjači neolit na svetu. To znači na svakih 10 kilometra je neolitsko nalazište. Najveći broj neolitskih nalazišta po kvadratnom kilometru imamo u svetu. Znači, to je nešto što apsolutno može turistički da se iskoristi, i to je fenomenal. Po tome nas stručnjaci prepoznaju, ovaj narod malo manje zna. Što se tiče, sada, šta danas raditi, kako to iskoristiti? Jedna od stvari koju smo krenuli da radimo, jedan projekat koji ide onako sporo, ali nadam se dostižno, je sa organizacijom iz Vinče koja se zove Očuvajmo neolit, smo se udružili. Hoćemo da napravimo ispred arheološkog nalazišta Vinča, u Vinči, znači postoji neki travnjak, tu da napravimo turistički neolitski park Vinča, koji bi imao nekoliko kućica sagrađenih na starinski način, jedna od njih, na primjer, ispunjena i tim, da nazovem, nameštajem. i nekoliko pratećih objekata koji bi bili infocentar, učionica za predavanja, neka vrsta prostorije za stare zanate, suvenirnica, tako, znači ono sve prateće što ide. Eto, to smo zamislili i sad pokušavamo da nađemo investitora. To je u toku, dobili smo dozvolu od Republičkog zavoda za zaštitu spomenika, tako da će to najverovatnije početkom sledeće godine se nešto tu i desiti. To je jedna od stvari koja je jako značajna i mislim da ne treba bežati od toga da naša nalazišta prikažemo na turistički način takođe. Jer to je ono što faktički širi slavu, jel da, i čini da se mnogo više priča o tome i to je potpuno uobičajeno u svetu. U svetu, vi dobro ste rekli u uvodu kad smo pričali, pa negde u Grčkoj ili na Kritu ili bilo gde, ili spominjali ste taj balkon u Veroni zaljubljenih Romee i Julije. Pa oni od jedne sitnice naprave priču, naprave takav fenomenalan događaj gde će stotine i hiljade ljudi dolaziti samo da bi... Da, da su na turističkoj mapi sveta, ali mnogo značajnije. Da, tako da je mesto Srbije tek treba da se izbori za svoje mesto i zato moramo da budemo i strpljivi, i vredni, i mudri po tom pitanju, jer imamo šta, samo to treba na adekvatan način prikazati. Da, hajde proširimo odgovor na ono prvo pitanje, da li je moguće dovesti 1 milion turista u Srbiju i više, dakle na osnovu naše preistorije, kako ste vi to zamislili? Pa ja sam vrlo jednostavno zamislila, naprimer, autobus tura od nedelju dana koja sa vodičem, sa brošurama ide od severa Vojvodine do juga Srbije, posećuje muzeje. Mi u muzejima imamo delovi postavki su praistorija. Znači, ti ljudi bi gledali našu praistoriju, bila bi im objašnjena, uz posetu arheološkim nalazištima koja imaju nešto izgrađeno, na primer na Vinči ili Lepenski vir, i to bi se završilo dole na Pločniku, gde je takođe izgrađeno jedno malo neolitsko naselje, ali za turističke potrebe da se gleda kako je po prvi put na svetu vađena ruda, zato što je Srbija poznata po tome da je imala prve rudnike na svetu. Znate vi šta to znači? Znači, to je onako malo čudno. Govorimo o mlađem kamenom dobu, u stvari se već vadila ruda, ali je to potvrđeno. Čak su Belo Vode, rudnik, 100 godina stariji od same Vinča, ovde Belobrdo. Znači, ta tura bi se završila sa, to je jako interesantno, prošle godine su radili Englezi, taj eksperiment, i to je na jako dobar odjak došlo. Znači, sistematično raditi ovako lokalno, povezivati ta lokalna nalazišta. Naravno, usput bi se gradila mala neolitska, pa zašto da ne i mezolitska naselja, gde možda mogu ti turisti da prespavaju, ali to je već faza B. To je, da se ne zavaravamo, turistički lanac mora kao švajcarski sat da radi, ali tu je korist i za tu turističku agenciju, i za kafane usput, i za gde će ljudi da prespavaju i sve ostalo. To može samo dobra da donese. Eto, to je bio jedan od načina, plus kampanje, znate već kako to ide na internetu. Dobro, organizacije i povezati sve to, to zaista lepo zvuči. Mene zanima da li Srbija ima proporcionalno dovoljno muzeja i takvih postavki da prikaže jednu takvu arheološko, kulturno, tradicionalno i sve drugo bogatstvo. Da. I ti ljudi u muzejima jedva čekaju da se nešto desi, da im neko javi, stiže autobus. Da mogu da rade svoj posao. Da, jer nije bitno koliko je velika zbirka, bitno je, a mi imamo jako... Koliko je značaja. Nego, samo zbog Lepenskog vira će da dolaze, samo zbog Vinče će da dolaze, samo zbog rudarstva. Jer vaditi rudu u ono vreme, to je tehnologija jednaka danas slati na Mars čoveka ili, ne znam, na Mesec. To je bila kvalitativna novina. Ruda nije korišćena u početku za oružje, vrlo dugo vremena, do nekih zvaničnih metalnih doba. Ona je bila u stvari stvar prestiža, malo se nakit pravio, a čak i neki predmeti koji su se koristili kao prvi novac. Znači, i sad u zavisnosti na tim predmetima koliko rupica ima, ima vrednost. Ako ima jednu rupu, na primer 100 dinara, ako ima 2, onda je 200, da karikiram. A drugo, na primjer, imamo vrhove strela napravljene od metala koji su tupi, koji nisu znači za korišćenje za strelu, nego su za ne, tako znamo. Eto, mnogo interesantnih stvari ima. Moram da kažem Medvednjak, da se vratim na njega. To je tako fantastično nalazište gde se na jednom mestu je nađeno toliko koštanih tih artefakata. Artefakt je nešto što je ljudskom rukom napravljeno. Više, znači samo na jednom mestu, više nego u celoj Evropi, na Bliskom istoku i u Africi zajedno. A božanstvene su. Ja sam prošle nedelje, bio je profesor Stojić kod mene, pokazao mi je sliku. Neki idoli su pronađeni od kosti, od roga. To toliko fantastično izgleda da to potpuno može da promeni, ne znam, naš pogled na praistoriju. Ako nismo dovoljno svesni koje arheološko blago imamo i na kakvom tlu smo rođeni i živimo, da li smo bar svesni koliko možemo da naučimo od naših predaka i danas i da to možemo da primenimo, bar kada je reč o kulturi življenja, filozofiji života, da primenimo i danas? Pa znate šta, čovek kada čita o tim vremenima i upoznaje se sa tim kulturama, prosto se bolje osjeća i ne može da veruje kako su oni u stvari imali komplikovan, kako u stvari njihov život potpuno izgleda kao naš. Moje najveće strahovanje za taj turistički park u Vinči je da to neće biti dovoljno zanimljivo zato što te kuće isto izgledaju kao današnje, te neolitske. Znate, i onda sad je neko zbunjivanje. Jeste da je taj lep po zidovima, lep je kao kombinacija nekim blato i trska, što su oni oblepljivali tu konstrukciju, ali to su podovi, to je podno grejanje, to je normalno, sve izgleda kao danas. Banak za spavanje, peći za keramiku, peći za hleb. Vrlo interesantne stvari. Imali su vertikalni razboj, tkali su. Znači, to je bilo grad, Vinča je bila grad, ne seoske, nisu imali oni prevashodno seoska zanimanja, nego su bili redovi kuća bez okućnice, tako da su se bavili zanatstvom, trgovinom. Mi znamo trgovinu zbog, recimo, školjki sa Mediterana koje su ovde završile, to je ono što smo pričali, robna razmena, novac i tako dalje. I neke keramika, recimo, vinčanskog perioda. Vinčanska kultura je bila veća od granica današnje Srbije. A kako kaže Dragan Janković na nalazištu, a preporučujem da odete i da njega poslušate, jer fantastično govori o toj kulturi i eto tako lepo može da je približi. Znači, on kaže kao da je ista ruka na severu vinčanske kulture i na jugu, a jug je išao čak i do Soluna, kao da je isti čovek pravio te figure. To znači bilo je non stop mešanje, kretanje i tako dalje. Da, možemo puno toga zanimljivog da saznamo i da vidimo koliko je to bila jedna napredna civilizacija. Mi smo skoro na samom kraju emisije i želimo danas da najavimo jednu izložbu na koju ćemo pozvati sve naše slušalce. Vi ćete više reći o čemu je reč. A ja sam od onih koji zastupaju Srpsku autohtonističku istorijsku školu saznala da ova izložba ima jedan planetarni značaj, ali svedoči da smo mi utemeljivači te civilizacije o kojoj smo govorili i da smo tvorci mnogo čega prvog što je poniklo u svetu. Sigurno je da jesmo. Jedna od stvari o kojoj se mnogo priča je to takozvano vinčansko pismo. Nađeni su znaci na dnu keramike vinčanskog perioda, ne mnogo, nisu sad neke rečenice ili tekstovi, međutim pojedini znaci koji su sistematizovani. Profesor Radivoje Pešić je čak napisao knjigu Vinčansko pismo i sistematizovao je to, a on je bio paleolingvista, znao je čovek o čemu se radi. Međutim, mnogo je nedoumica oko toga da li jeste, da li nije. Zašto? Zato što je to mnogo davno. To je 4.500 godina pre naše ere, a zvanična svetska lingvistika kaže prvo azbučno, odnosno alfabetsko pismo je feničansko, recimo negde 1700, znači 3000 godina kasnije. Mi se zalažemo kao Sedmorečje da se organizuje, da se napravi neka vrsta instituta, paleolingvističkog instituta, gde bi se prosto na jedan ozbiljniji način, naučni, metodološki, pogledalo sve to. Znači, istoričari, paleolingvisti, arheolozi, ljudi koji su specijalizovani za simbole, jer nije lako razlučiti. Ako to su sami počeci pismenosti, to treba neko ko je stručan za to, a paleolingvista se bavi izumrlim pismima i jezicima. Što se tiče izložbe, ponosna sam na nju, to je druga po redu naša izložba i zove se Lepenski oblutak Lepko luta. Autor je Hristivoje Pavlović, arhitekta, koji je pronikao dosta u Lepenski vir i prosto je nekako počeo da živi na taj način. Mislim da je on postao lepenac, evo ovako da kažem. O čemu se radi? To je kamenje, to su obluci isklesani u maniru Lepenskog vira. Znači, ne sad praroditeljka ili rodonačelnik pojedina figura, pa tačno ona, ne, nego tipsko lice, gde imate oči, obrve, nos, usta, samo ti glavni elementi. I ima 210 komada kamenja. Mi smo ga podelili u dve grupe. Prva grupa od 105 oblutaka se zove Vodosten stamen 105, a druga grupa, pošto je Hristivoje u međuvremenu nastavio da kleše, nije mogao da se zaustavi, se zove opet 105. To je više neki štos ili nešto da napravimo konceptualni pristup i znači sve zajedno 210 komada kamenova. Naravno ide prigodna dva postera, katalog i tako dalje i pozivamo naše gledaoce da dođu da pogledaju još par dana izložba, recimo tokom ove nedelje. Mislim da je jako interesantno, prosto nećete verovati, svaki kamen je različit, svaki taj izraz lica je različit, tako da eto, lepo je videti. Mislim da na taj artistički, umetnički način treba da se bavimo između ostalog prošlošću. Jer ja kažem ponovo, mi smo čuvari i nastavljači, to je to nastavljači. Znači, zašto? Zato što mi faktički dajemo omaž Lepenskom viru, mi skrećemo pažnju na Lepenski vir, to nam je u žiži, u žarištu. Hvala vam puno na svemu ovome, pozivam naše slušalce da posete ovu izložbu i mene ste jako zainteresovali za praistoriju, nadam se i naše slušalce. Sjajno. Eto, želim da svi napredujemo u tim saznanjima, da kako vi kažete budemo dostojni i danas nastavljači, čuvari, svega onoga što je započela jedna od najstarijih civilizacija ili najstarija civilizacija na ovim prostorima na kojima živimo i da to arheološko, kulturno blago i mi sačuvamo i prenosimo budućim generacijama i naravno da imamo potrebna znanja o našoj praistoriji kao dostojni naslednici naših predaka i prapredaka. Hvala vam još jednom što ste me pozvali. Hvala vama. I ništa, zovemo vaše gledaoce, ako ništa drugo na kafu. Dolazimo i naravno družimo se u najskorije vreme kada bude opet nešto novo da se kaže i naravno da najavimo neku novu izložbu. Hvala. Hvala vam puno. Bila je danas sa nama Tamara Komazec, orijentalista, direktor škole preistorijske arheologije Semorečje. Ona je orijentalni filolog, arapski, turski i persijski jezik. Zanima se jezicima koji se ne pišu ćirilicom i latinicom, sanskrit, japanski, arapski, starogrčki, persijsko klinasto pismo. Uža specijalnost joj je izrada rečnika, čitanje osmanskih manuskripta, specijalizovana je u oblasti menadžment, marketing, PR-a i trenutno radi na projektu kako na osnovu praistorije dovesti u Srbiju 1.000.000 turista i više. Želimo u tome da uspe jer Srbija ima šta da pokaže i naravno naše da učimo i saznajemo više o tome. Bila je ovo emisija Pomaže Bog narode moj.